Dragi naši, evo nas na početku druge epizode naše putopisne reportaže, to smo mi iz Valpova s godišnjeg koncerta Hakuda Valpova 1905. A priču otvaramo sa srednjom folklornom sekcijom.
Glazbeni voditelj društva Duško Topić jedan je od rijetkih koji je bio sudionik gotovo svih godišnjih koncerata društva. Počeli smo sa tom praksom davno, još 1985. godine, još kad je ovdje postojalo nekadašnje staro kino Tomislav, kad smo prvi put nakon ponovnog pokretanja KUD-a u Alpu 1984. godine odlučili pokazati publici što smo to otprilike navježbali toku godine i izveli jednu cjelovečernu priredbu i od tada je to postala praksa. Mislim da jedino jednom u ono ratno vrijeme da smo preskočili jednu od tih godina kada nije izveden taj naš tradicionalni godišnji koncert. Od tada svake godine negdje u ovo vrijeme mi sumiramo ono otprilike što smo pokazali u prethodnoj godini. Vremenom je to postala priredba koja ima evo značaj baš za sam kulturni trenutak i cjelokupni kulturni život grada Valpova. To je priredba koja se čeka, mi imamo svoju publiku, brojne zaljubljenike u folkloru, tamburašku glazbu i inače narodne običaje i sve ono što je vezano uz tradiciju, tako da se ne bojimo što se kaže da će biti poluprazna dvorana. Vrlo često te koncerte i repriziramo, evo kao što će biti i večeras i dvorana će opet biti gotovo puna. Vidjet će se kažem, mogućnosti, izvođačke mogućnosti naših članova, što plesača, pjevača, svirača i pokazat ćemo još jednom da je Valpo nekako, HKUD Valpo 1905 nekako na čelu ovih tradicionalnih zbivanja. Jedan od suorganizatora je Ljeto Valpovačkog, najveće kulturne manifestacije ovdje na našem terenu, a to naš članovima naravno daje motivaciju za rad tijekom cijele godine. Mi gotovo da i nemamo pauze jer društvo izvede godišnje oko 35 nastupa što u Valpovu, što u okolici, što na gostovanju i na inozemstvu i ima što pokazati. Trenutno raspolažemo negdje preko 25 uvježbanih koreografija. Naša nototeka recimo broji preko 600 partitura razno raznih narodnih napjeva priređenih za tamburaški orkestar i pjevačke grupe. Imamo što pokazati i s time se zaista ponosimo i nadamo se da svakom našom priredbom uzvraćamo ljubav brojnoj publici i svima onima koji vole ovakav način umjetničkog izražavanja. Da, odlično. U svakom slučaju ono što čini jedno društvo, a evo i u samom nazivu društva čujemo 1905. kad je bila godina osnutka, kroz društvo je sigurno prošlo puno ljudi, puno pjevača, plesača, tamburaša prije svega. Evo, sami ste dio toga već dugi niz godina. Mislim da je ipak onako najbitnije održati ljude na okupu i svi oni su evo ovdje iz neke ljubavi prema folkloru, prema tradiciji. Ma u pravu ste, ti ljudi koji dolaze ovdje dva put tjedno, najmanje dva put tjedno, zaista to vole, zaista dođu pokazati ono svoju nadarenost u bilo kojem od tih što glazbenih, što dramskih, što plesnih, plesačkih mogućnosti. Imali smo mi još drugih sekcija i pjesničkih i ne znam ja kroz povijest društva, mnogo tih amatera je prošlo ovdje. Uglavnom, HKUD Valpo 1905 je okupljalište upravo amatera ovdje u Valpovu, ne samo u Valpovu nego i velikom dijelu Valpovštine. Dakle, brojni članovi nam dolaze iz susjednih sela, prigradskih naselja i to je ono što nas drži na okupu. Osim toga, to je jedna vremenom postane jedna velika porodica, tako da imamo dosta bračnih parova iz društva, kumstava, velikih prijateljstava i to je ono što najviše drži ovakav jedan ansambl.
plesnih koraka članova društva iz Valpova, predstavila nam se i ženska pjevačka sekcija društva. Yeah.
polako, ali sigurno došli smo do kraja još jednog godišnjeg koncerta uz ovo veselo i razigrano društvo Hakuda Valpovo. A kad je rakija u pitanju, zapamtite jedno. Ali ljudi, kad čujete u Slavoniji da neko viče, dobra, dobra, želje, nemojte se okretati, potom sam ljudi probavaju rakiju.